Hello YouTube, nalazimo se na Croatia Boat Show u Splitu i upravo gledamo kako u Hrvatskoj se mogu nabaviti hobi proizvodi. Sa nama je mlada firma koja je počela raditi, zove se Sailing and Fishing i nudi kajak proizvode firme Hobby, uglavnom namijenjene za ribanje. Da, evo kako ste i najavili, odnosno rekli, mlada smo tvrtka, osnovana 2018. od nekoliko entuzijasta koji su zapravo pasionirani ribolovci i jedriličari. Osobno mene je fascinirao proizvod svojom funkcionalnošću, modalitetima nevjerovatnim koji ćemo upravo prezentirati, pa možda u tom smislu najbolje da krenemo na proizvod. Tako je, da. Naime, ono što ste mi rekli da je vrlo zanimljiva propulzija, odnosno pogon koje je kod Hobija razvijene na jedan poseban način, to je nešto izgleda pomoću krila. Dajte da vidimo kako to izgleda. Da, upravo evo možemo vidjeti na ovom primjeru koji je izložbeni primjerak. Mi ga iz milja zovemo Howie. Dakle, pogon nije tipičan kajakaški, nego se radi o propulzijskoj sili koja se dobiva pomicanjem pedala. Možda čudno izgleda, međutim u punoj spremi, odnosno u punom naponu, te peraje daju brzinu kajaku od 5 čvorova, što je izvanredan rezultat. Naravno da čovjek nije sposoban nekoliko sati pedalati tom brzinom, ali od 2,5 čvora za ribolov to je dovoljno za ove osnovne tehnike, najbolje za ribolov iz kajaka, dakle spinning, jigging i tako dalje. A rekli ste osim toga brodovi, odnosno brodice te kajaci su opremljeni sa masu dodatne još opreme, ne samo sa propulzijom tom, nego se može isto i masu toga dodatno staviti poput fish findera, spremišta za ješku. Recite nam malo o tome i vidim da je tu jedan brod. Slučaju, znači hobi kajaci su zapravo specijalizirani ribolovni kajaci, sve što možemo pronaći na kajaku i vidjeti na kajaku je prilagođeno ribolovu. Kako propulzija sama i taj pogon koji ga pokreće daje vam mogućnost da imate slobodne ruke. Ali što se tiče samog proizvoda, možemo vidjeti na primjeru, ovo je jedan od modela 2019. godine Mirage Outback koji je evo u ovom slučaju full opremljen. Osim samog pogona, Mirage pogona koji može uz jednostavno pokretanje poluge promijeniti smjer kretanja naprijed i nazad. U ovom slučaju instaliran fish finder, štapovi i modularno, znači po H-trailovima modularno postavljeni štapovi ovisno o tome šta ribolovac treba. Vrlo jednostavno upravljanje kormilom, dakle također se može regulirati tvrdoća, ovisno naravno o tome kako koji. U ovom slučaju vidimo jedan inovativni live well, odnosno to je rezervoar za živu ješku. Vrlo jednostavan, a vrlo koristan za one koji su pasionirani u smislu hvatanja zubataca ili takve tipa ribe. Dakle, on pumpom povlači vodu, odnosno more. Znači svježe more, tako je. Zima. Stavlja se ješka, odnosno lignja uhvaćena koja je idealan mamac zapravo za zubaca. U ovom slučaju i može preživjeti dosta dugo, odnosno dovoljno da sudjeluje u ribolovu. Vrlo jednostavno je riješeno, sve vidite, znači opremljeni smo i ovim svjetlima za noćni ribolov, u principu da signalizacijom, safety feature, ekstra dodatnim prostorima za storage. Da, to je znači suho spremište, jel? Suho spremište, da. Osim toga jednostavno upravljanje sa kormilima. Znači u principu kad dođemo u ono plitke vode, naravno da nam je u interesu da sačuvamo pogon i da sačuvamo kormilo. Spušta se, odnosno podiže vrlo jednostavno. Znači to je dizanje kormila. Da, kormila. Vrlo jednostavno povlačenje i vrlo jednostavno vraćanje u početni položaj. U svakom slučaju
jedan od kajaka koji je vrhunska oprema Odlično. za svakog pasioniranog ribolovca. Super, super. Odlično. A recite mi još samo, što se tiče vaše aktivnosti, rekli ste da je moguće u budućnosti u Šibenskom akvatoriju preko vaše firme i isprobati na licu mjesta pomoću određenih aktivnosti, rentanja, pa ljudi mogu na taj način isto probati malo kako ti kajaci funkcioniraju. Naša osnovna djelatnost u svakom slučaju jest prodaja kajaka, ali smo razvili mrežu koju zapravo želimo prezentirati proizvod široj publici. Da. Zaključili smo da je Šibenski akvatorij idealno mjesto za to zbog, eto, u samom području, konfiguracija terena i vode, bočata voda koja dolazi iz Krke i vrlo mnogo razvedena obala sa otočjem, tako da u svakom slučaju jedna od aktivnosti i naših Evo, sjednite malo da se opustimo dok ovaj vaš tu mladić radi. On, vidim, kako ste rekli, ono... Hauvi, da on je vrijedan, on tu uporno vesla i to je jako dobro. A osim toga vidjeli smo imate još i dvosjet, što je isto sigurno zanimljivo. Znači da se može isto i u dvoje ići sa jednim kajakom, znači to nije samo, ajmo reći, usamljenički sport i zabava, nego se može i sa ovim našim modelom koji se zove Miraž Kompas Duo ići i u dvoje, a ono što je posebnost tog modela, on ima i jedra, jel? Pa dobro, posebnost cjelokupnog asortimana hobi kajak proizvoda jest upravo ta modularnost. Nije to jedro na ovome modelu koji ste vidjeli ovdje, je modularno umetnuto. Ono se može koristiti na bilo kojem tipu kajaka koji imamo u ponudi, ali kako ste spomenuli, da, dvosjed je atraktivan zato što stvarno uz ovaj pogon i slobodne ruke može služiti uz ribolov i jednostavno za razgledanje obale, u ovom našem slučaju Šibenika, što je izvanredna akcija. Kako ste i najavili ranije, da, razvili smo naš posao i tako smo i planirali, to ćemo i napraviti naravno. Biti će građanstvo i turisti u ovoj sljedećoj sezoni u mogućnosti isprobati kajake uz vrlo popularne cijene koje su inače dosta visoke, ali prate i kvalitetu samog proizvoda. Mislim da će to prepoznati pasionirani ribolovci i ljudi koji stvarno traže takav vrst avanture i zabave. Jasno, znači ljubitelji ribanja koji će biti zainteresirani mogu sa vama stupiti u kontakt. Ja ću u opis ovog videa ostaviti dole link za vašu web stranicu, pa se tamo mogu dobiti dodatne informacije, a zgodno je da na ovom dvorskom modelu zapravo imamo dva para tih vesla, znači i prednji i stražnji putnik mogu zapravo neovisno vjerojatno veslati, znači ili jedan ili drugi ili zajedno, kako tako, već dva para pedala, znači onda puta dva, propulzijska sila, mnogo je brži i tako u svakom slučaju vrhunski proizvod. Ne možemo toliko toga ispričati koliko možemo to vidjeti u praksi. Tako je, zato evo, ako ste u mogućnosti, pogledajte, internet link vam je dole u opisu, a možete preko ovog ljeta se javiti u Šibenik pa onda isprobati na licu mjesta. Da, sada kao prvi centar Šibenik u planu je još razvoj, znači eventualno Trogir, Split i tako dalje, dogodine ko zna. Tako je, bravo. Lijepi pozdrav, hvala vam još jedan put. Hvala vam.